Ti Tvoje, Gospodine, Duh i život. Ti imaš riječi života vječnoga. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme pristupi Isusu neki čovjek, padne pred njim na koljena i reče: Gospodine, smiluj se sinu mojemu, jer je mjesečar i zlo mu je. Često doista pada u oganj i često u vodu. Dovedo ga tvojim učenicima i ne mogoše ga izliječiti. A Isus odgovori: O rode nevjerni i opaki, dokle mi je biti s vama? Dokle li vas podnositi? Dovedite mi ga ovamo. I zaprijeti Isus zloduhu, te on iziđe iz njega i ozdravi dječak toga časa. Tada učenici pristupiše nasamo k Isusu i rekoše: Zašto ga mi ne mogosmo izagnati? Kaže im: Zbog vaše malovjernosti. Zaista kaže vam, ako imadnete vjere koliko je zrno gorušino, te reknete ovoj gori: Premjesti se odavde onamo, premjestit će se i ništa vam neće biti nemoguće. Riječ Gospodnja. Slava tebi, draga braćo i sestre. Susret se sa mnoštvom izazova naše ljudske slabosti svakodnevnice dovodi nas do dva moguća načina reakcije pred tom poteškoćom, pred tom neizvjesnošću. Možemo odustati, a možemo povjerovati da ćemo s Božju pomoć uspjeti. Možda je nekad lakše odustati, jer nerijetko ćemo pomisliti i reći kako je uzaludan naš trud, kako se trudimo za ništa, kako ono što pokušavamo napraviti nema odjeka, kako je uvijek ta druga strana teška, naporna, u potpunoj neizvjesnosti. Ali jedna bitna razlika između onih koji odustaju i oni koji su postojani u vjeri je da oni koji odustaju, oni su pokopani. A oni koji su postojani u vjeri mogu uspjeti. Sad pitam i sebe i tebe, brate i sestro, što želiš? Biti živi mrtvac od kojeg će svi dignuti ruke ili ćeš u ime Božje biti živ čovjek, živa duša kroz koju će se Bog proslaviti? Imamo u današnjem evanđelju jednu, rekao bih, svakodnevnu situaciju. Netko može nešto učiniti, u ovom slučaju Isus Krist, i naravno tom nekom
Isusu Kristu ili bilo kome drugome, ljudi će dolaziti u potrebi da im se pomogne. I to ništa nije čudno. Zašto Isus reagira na ovaj način u trenutku kada mu dolazi čovjek govoreći da je njegovo dijete opsjednuto, da je njegovo dijete u velikoj poteškoći? Kao da je taj čovjek kriv za nesreću svog djeteta. Možda bi bilo najlakše reći kriv je, ali je to malo teško. Zato Isus ne govori tom čovjeku da je on nevjeran, nego govori čitavom rodu da je nevjeran. U čemu je razlika, brate i sestre? Razlika je u tome što jedan kolektivni pristup problemu u kojem će se redovito na kriv način pokušavati riješiti je znak jedne kolektivne slabosti u nevjeri u kojoj nema osnovice po kojoj bi mi ne samo izmolili od Boga milost, nego se prepoznali kao konkretna Božja milost. Mi nerijetko puta tražimo od Boga pomoć. Možemo se i mi prepoznati u liku ovog čovjeka koji traži pred Bogom pomoć. Možda ćemo i mi reći za nekog svog ukućanina, za nekog svog brata, sestru, prijatelja, prijateljicu, kuma, kumu, ne znam koga, da toj osobi treba pomoć. Ali dokle god mi pomišljamo da je problem u nekom drugome, a na nama nikako ne može biti problem, onda dolazimo u jedno veliko iskušenje da će možda čak tom biti pomognuto, ali mi nećemo biti spašeni. I to je opasno, brate i sestre. Gospodin govori o vjeri koja pokreće čovjeka. Gospodin govori o povjerenju po kojem će moja molitva biti potpomognuta mojom spremnošću učiniti nešto što mi ne pada na pamet, ali što Bog hoće od mene. Je li dovoljno danas samo reći ja molim Boga? Je li dovoljno danas reći ja molim Krunicu? Je li dovoljno reći ja idem u crkvu? Što mi s tom rečenicom koju kažemo očekujemo? Pohvalu, bravo, svaka čast, bravo, svaka čast. Ali, brate i sestro, to nije dovoljno. To nije dovoljno. Ako mi dolazimo u crkvu s nakanom da budemo bolji, onda moramo prvenstveno raditi na svom povjerenju u Božju milost, po kojem će Bog spasenje mom bližnjemu donijeti preko mene, ali na Božji način, ne na moj. Koliko god imali razloga nekome reći kako bi trebao biti bolji, kako će taj koji je u našim mislima gori biti bolji ako ne primijeti našu dobrotu, ali ne dobrotu koju mi pokazujemo, nego dobrotu koju Bog osijeva kroz nas. Zato mi trebamo biti otvoreni Bogu. Zato Isus jako lijepo i ocu i okolici kaže da su narod bezvjerni. Da se ne dozvoljava u tom osjećaju bezvjernosti da se nastani u toj našoj vjeri Božje povjerenje koje ti želi reći: brate i sestro, u tebi je kvaliteta, u tebi je milost, u tebi je snaga. Ti svojom blagošću, svojom postojanošću, svojom svetošću možeš biti znak, konkretni znak Božje prisutnosti. Ne može se u obitelji u kojoj se traži zdravlje istovremeno ostavljati mogućnosti da se grijeh nastani i da se smatra normalnim. Ne ide to, brata i sestra.
Mi dobro znamo kad se, recimo, vratimo iz polja ili kad radimo nešto oko kuće, da ćemo prije nego što sjednemo za stol oprat ruke. To ćemo reći djeci, operi ruke prije jela, tako djeco? Da. Ali da bi se nahranili riječju Božijom, trebamo oprat dušu. Znači, ne možemo tražiti Božji blagoslova koji istovremeno u nekim našim situacijama, kako god mi imali opravdanje za to, se nastani teška riječ, pogotovo ona iza leđa, ili psovka, ili teška misao, ili nešto što opterećuje mogućnost da Božji blagoslov ne samo siđe na našu obitelj, naše prijatelje, na one kojima se, po našem mišljenju, treba pomoć, nego da postane tako očito da se već od same Božje riječi, prije nego što zaustimo našu potrebu, osjeća Božja prisutnost. Osjeća snaga po kojem se zbilja Bog nastanjuje, Bog djeluje i Bog obilje dobra čini. Zato, brate i sestro, mi upravo slaveći pripravu za svetkovinu vaše nebeske zaštitnice, svete Katarine, trebamo se ugledati na njezin život. Ona je sigurno imala razlog u tom svojem vremenu gdje je vladalo bezvjerje. Imala je itekakvog razloga, čak je to bio jedan i uvjet njezinog života, odreći se Gospodina. Živjeti po nekim drugim pravilima. Živjeti po nekim drugim zakonima. Klanjati se nekim drugim bogovima. Živjeti bezvjerno. Pazite, njoj je nuđeno da postane kraljica, carica. Samo da se odrekne Boga. E to je opasnost u kojoj netko ko ne polaže dovoljno svoje pouzdanje u Božje povjerenje, da smo toliko jaki da možemo učiniti, to je opasnost u kojem čovjek, da bi nešto privremeno o sebi preskrbio, kadar je ostaviti mnoštvo vrijednosti sa strane kako bi prigrlio trenutak slave. I to je opasnost. I na to mi trebamo jako raditi. Božja se riječ želi nastaniti u našem životu. Ali ne samo nastaniti na način da ćemo se mi, kako sam već rekao, hvaliti da smo vjernici, nego da bi ta naša vjera postala opipljiva, očita, konkretna, u tolikoj mjeri da samom našom prisutnošću izazivamo ne samo divljenje, nego interes ljudi, naše okoline, po kojima će se ljudi pitati: a zašto si ti tako dobar? A zašto ti ne činiš nešto što čine drugi? Danas, brate i sestro, imamo jedan veliki problem našeg naroda, jer će neko reći: eto, pa znate, mi to iz običaja psujemo. Mi iz običaja pričamo o drugima. Mi iz običaja činimo ovo ili ono. I kad se nastavi taj niz, hajmo doći do situacije da kažemo: pa mi iz običaja jedno drugoga pljujemo. E, to je već malo teže. Mi iz običaja jednog drugoga udarimo pleskom. E, to je već malo teže. Mi iz običaja nekog udarimo šakom u glavu. E, to je već malo teže. Ali do toga dolazi, brate i sestro, kada se iz običaja neke stvari, koje ispadaju male, smatraju poželjnima. Sveta Katarina je znala reći: neću. Ja neću pogaziti odnos s Bogom zbog bilo kakve ljudske počasti, zbog bilo kakvog ljudskog ugleda. Ja se neću odreći puta u kojem ostajem u okrilju Božjeg lica. I to je nešto na što se mi moramo pozvati. Postoji ona rečenica: Sveta Kata, snig na vrata. I naravno da ćemo Svetu Katu
uklopiti u neke običajne izreke koje su postavljene. Ali ajme nama, ako nas svijet prepozna ko lanjski snijeg, onda smo zbilja prolazni, da gubimo svoje značenje, da gubimo svoje uporište. Brate i sestro, biti vjernik nije znak da automatski imaš sve probleme riješene u životu. Biti vjernik nije znak da ćeš imati uvijek zdravlja u životu. Biti vjernik nije znak da ćeš imati sve što poželiš u životu. Ali biti vjernik je znak da ćeš biti u Božjoj milosti. I to će, unatoč mnogim ljudskim nedostacima koje bi nekom vjerniku rekli, će biti dovoljno znak velik da netko ostane vjeran, da netko ostane postojan, da netko ostane jak. Sveta Katarina je bila mučenica. Bila je osoba koja je radije prigrlila palmu mučeništva, nego da je uzela počast dostojanstva. Nije se prodala, nego je ostala Božja. Upravo je to poziv po kojem ćemo, slijedeći našu sveticu, i mi biti mučenici današnjeg vremena. Mučenici koji će u svojoj postojanosti podnositi poteškoće i prinositi Bogu kao svoju žrtvu za naše spasenje, za naše posvećenje i za naše ozdravljenje. Nekad će neko pitat, ma što ja trebam učiniti da moje dijete bude zdravo? Što ja trebam učiniti da moje dijete bude sveto? Ma što ja trebam učiniti da se ispune sve moje potrebe? Trebaš biti postojan u vjeri i sve svoje poteškoće prinijeti Gospodinu kao svoju žrtvu za obraćanje svoje i svog bližnjega. I tu se zaustaviti. Brate i sestro, to znači moliti krunicu. To znači moliti. To znači biti u crkvi. To znači biti kršćanin. To znači biti i ostati blagoslov Božji. Amen.